U organizaciji nogometnog kluba Trnje protekli vikend održan je 17. međunarodni nogometni turnir Limača Memorial Ivica Petroci. Na turniru je nastupilo 1163 dječaka i djevojčica rođenih 2007. i 2008. godine iz 64 momčadi iz 8 država. Tijekom godina ovaj turnir se pokazao kao najmasovniji i najkvalitetniji u regiji za najmlađe dobne uzraste. Cilj turnira je provjera i usavršavanje stečenih nogometnih znanja i psihomotoričkih sposobnosti mladih nogometaša, kao i socijalizacija te upoznavanje vršnjaka i razmjena iskustava u svrhu općenitog napretka nogometa najmlađih dobnih uzrasta. Malo se klubova može pohvaliti da slavi 100 godišnjicu postojanja, a upravo za nekoliko godina to će proslaviti nogometni klub Trnje. Predsjednik kluba je ponosan na veliku klubsku obljetnicu, a također i na veliki međunarodni turnir Limača koji pokazuje da se u klubu itekako daje pozornost na rad s mlađim kategorijama. Prije svega hvala na dolasku da nas popratite rad našeg kluba. Znači, nogometni klub Trnje je jedan od starijih klubova u gradu Zagrebu. Osnovan je 1924. godine. Kako ste rekli, uskoro slavimo 100 godina, što je jedan veliki jubilej i vjerujem da ćemo ga dostojno popratiti. Trnje je uvijek gaji, znači taj ljubav prema nogometu, prema sportu, prema svom gradu i na neki način pokušavamo biti tradicija, da očuvamo ono što je izvorno, a to je prije svega znači ljubav prema tom nogometu, da okupimo sve ljubitelje nogometa na ovom dijelu grada Zagreba. Mislim da smo jedan od centralnih zagrebačkih klubova, par stotina metara daleko znači od Trga bana Jelačića i na neki način to nam je misao vodilja u tome kako se ponašamo i kako želimo ostvariti dojam prema vani. Ovaj turnir koji se spomenuli je jedan od tih naših aktivnosti. Ove godine je poseban pošto na neki način proslavljamo novi teren koji smo dobili prošle godine zahvaljujući gradu Zagrebu. Imamo jako veliki broj djece i to nas veseli. Ovaj žamar koji čujemo, to je nešto što svih nas u sportu najviše raduje i to je ono što nam svima daje snage da ustrajemo i u teškim vremenima i da se radujemo sa svima onima koji su uključeni u ovaj sport. Upravo ovaj turnir i pokazatelj koliko pozornosti vi polažete pri radu s mlađim kategorijama, naravno tu je i seniorska momčad. Tako je, znači sve ove lige prvaka, bodovi, borbe za mjesta, za postolje, za reprezentacije na neki način ponekad skrenu pogled na ono što je možda daleko bitnije, a to su upravo ti mladi, jer nogomet je sport koji okuplja daleko najviše mladih ljudi u svojim aktivnostima i mi kao NK Trnje to znamo cijeniti i uvijek dajemo poseban značaj na mlade selekcije, na našu školu nogometa, koja ove godine okuplja preko 350 članova i jako smo ponosni na rad naše nogometne škole, a ovaj turnir je stvarno ove godine znači, izuzetno brojan i okupuje naše prijatelje iz 6 država koji nam rado nam se vraćaju, što nam je pokazalo da radimo dobro. Veliki je broj natjecatelja bio na turniru i zbog toga je trebalo puno volontera i ljudi dobre volje da pomognu organizaciji kako bi natjecatelji imali maksimalne uvjete za odigravanje utakmica. To je isto jedan od vidova rada kluba. Ne bi bilo moguće ne samo nogomet nego sporta općenito bez toga entuzijazma roditelja i svih onih koji vole sport. Pa tako i ovim putem ja se zahvaljujem svima onima koji su bili uključeni u rad organizacije turnira. To su prije svega naši roditelji koji prate svoju djecu svakog koraka od prvoga dana kad su došli u klub pa sve dok ne odu iz kluba. Veliki je pogon, puno je selekcija, eto rekli ste dobili ste nove terene, svi vape za novim terenima, malo je prostora. Vi ste evo na svu sreću dobili prekrasne terene na kojima djeca mogu trenirati. Tako je, mislim da grad Zagreb je zbilja jedan veliki ljubitelj sporta i veliki ljubitelj nogometa i prošle godine, zahvaljujući znači prije svega gradonačelniku Bandiću i njegovoj ljudima, gradskom uredu za obrazovanje, kulturu i sport, tu napravo na Slavonskoj aveniji se svi mogu vidjeti nove terene koji su svakodnevno puni, okupljaju veliki broj djece i na neki način to nam je veliki znači poticaj i obaveza da okupimo znači sve one koji žele nogomet, da okupimo znači i žensku selekciju u nogometu i da povećamo broj što je, da budemo možda čak i preko 500 djece da okupimo
a naravno i seniori su bitan dio i tu također želimo biti uspješni, borimo se u trećoj lizi Zapad. Vjerujem da ćemo u donekle vrijeme konkurirati možda i za neki veći plasman, možda u drugu ligu, ako ostvarimo infrastrukturalne projekte koje smo zamislili, jer moramo napraviti još južnu tribinu gdje možemo, znači, smjestiti dovoljan broj gledalaca. To su sve projekti koji će možda biti za 100 godina kluba svima nama jedan veliki, veliki i lijepi dar. Planovi kluba u budućem periodu su točno definirani, precizirani i za kraj razgovora predsjedniku pitanje gdje se mogu javiti zainteresirani za treniranje nogometa i uključiti se u rad nogometnog kluba Trnje. Hvala na sugestiji, to je upravo za kraj možda da pozovemo, znači, sve one prijatelje sporta, prijatelje nogometa, ljubitelje nogometa, sve one buduće zvijezde koje imaju razne želje, znači od toga da igraju u finale Lige prvaka ili da igraju u Hrvatskoj lizi ili samo da dođu da okušaju se kakvi su u nogometu, jer najvažnije što je u sportu, to su ona prijateljstva koja nastaju kroz to razdoblje, koja su vječna i koja ostanu uvijek za život. I upravo to želimo da bude NK Trnje, to je da bude medij, sredstvo koje spaja dobre ljude, ljubitelje nogometa. Škola nogometa je u vrhu prioriteta rada kluba i upravo zbog toga klubski čelnici su odlučili organizirati međunarodni turnir limača kako bi probudili želju za bavljanje nogometom kod mladih kako u Zagrebu, tako i šire. Prije svega zahvaljujem Sportskoj televiziji na dolasku i praćenju afirmacije mladih igrača. Prije isto tako moram reći da je ovaj projekt 17. međunarodnog nogometnog turnira Limača, Memorial, Ivica Petrovci, period koji već dugo pripremam zajedno sa svojim kolegama. U tome moram isto istaknuti i podršku uprave kluba. Organizacija je zaista zahtjevna. Podatak govori da je 64 momčadi na ovom turniru i pokazatelj je to da je to najveći turnir u uzrastu Limača u Republici Hrvatskoj. To su djeca od 10 i 11 godina. Dolaze, kao što vidite, iz 8 država. Odigrat će se sve skupa 128 utakmica i mi u klubu sigurno smo, ono što bi se reklo, zadovoljni što do sada sve prolazi u najboljem redu i vjerujem da će do kraja turnira, do finalne utakmice biti sve u redu što se tiče i afirmacije tih mladih igrača i da ćemo na kraju vidjeti zaista u toj dobi ono što je najvažnije, da djeca budu zainteresirana da se bave sportom, a na kraju krajeva kasnije u fazi odrastanja oni najperspektivniji da jednog dana zaigraju profesionalni nogomet. Što znači organizacija ovog turnira za klub i općenito za djecu u toj fazi uzrasta? Pa prije svega, organizacija samog turnira nosi izuzetan napor u pripremi događanja, jer nije lako organizirati istovremeno 5 utakmica u isto vrijeme. S druge strane, pomaknuli smo granicu polaznika u školi nogometa kad djeca prvi put se susreću sa prvim nogometnim koracima. U današnje vrijeme to je već sa 5 godina. I ono što bi se reklo, već u 10. i 11. godini djeca pokazuju već određene karakteristike, ali mi se nastavimo truditi da u ovoj školi nogometa zaista djeca u toj dobi uživaju prije svega u nogometu. To je cilj, da uživaju, da ih što više zainteresiramo sadržajem, da što više budu uključeni u taj proces, a kasnije ono što sam rekao, jednog dana da pokušamo što više igrača normalno izbaciti prije svega u naše seniore, a kasnije na profesionalnu razinu. Pitali smo gospodina Igora kako je organizirana škola nogometa po selekcijama i na kojim većim natjecanjima i turnirima su selekcije kluba nastupile. Organizacijski moram biti iskren, kao što sam rekao, krećemo već sa uzrastima predškolaca, to je mala školica, 5-6 godina dječaci, imamo onda kasnije uzrast Zagića, Limača koji sudjeluju na turniru, mlađi pioniri, stari pioniri, kadeti, juniori i to je pokazatelj zaista da 12 kategorija djeluje i radi u ovom klubu. Što se tiče odlazaka na turnire, sudjelujemo na svim međunarodnim turnirima u regiji, u inozemstvu, znači od Italije, Slovenije, Austrije, Mađarske, Crne Gore i naravno zemalja koje su malo udaljenije od nas. I sa svim karakteristikama tih turnira smo zadovoljni i redovito posjećujemo takve turnire. Trener nogometnog kluba Trnje je Milivoj Bračun, nekada proslavljeni hrvatski nogometaš, igrač nekoliko vrhunskih nogometnih momčadi, među kojima je najpoznatiji Dinamo i Crvena zvezda. Nakon igračke karijere vodio je nekoliko poznatih klubova, da na svoje veliko životno i sportsko iskustvo prenosi na mlade igrače. Moj razvoj je bio malo teži, znači krenuo sam od TPK, znači današnjeg Haška, pa preko Dinama, Zvijezde i španjolskog Elče, pa povratka opet u Dinamo. Član sam generacije koja je osvojila nakon 24 godine
prvenstvo Jugoslavije, osvojio sam kup maršala Tita, manje više to je to. Puno trofeja, veliko igračko iskustvo, ali to igračko iskustvo sad prenosite i na igrače kroz trenersku ulogu. Ja sam spontano, ja sam u stvari amaterski igrao nogomet, paralelno sam studirao DIF, današnju kinezologiju. Ona, na nekom turniru zapazili su me neki ljudi kao gospodin Srebrić i Djalma Marković, pokojni, i doveli me Dinamo na pravo gdje sam zadovoljio, i onda dolaskom Čire Blažević u klub prebačen sam u prvu ekipu i od tada profesionalno sam ušao kao igrač u Dinamo i u nogometne sfere. Niz klubova je bilo u kojima ste igrali, a trenerski angažman u kojim klubovima ste bili? Trenerski sam počeo, pošto sam se povredio nakon utakmice Oksera. Pošto sam završio fakultet, odmah sam se usmjerio u trenerstvo. Tu mi je omogućio gospodin Zajec da se uključim odmah u rad omladinske škole Dinama. Tu sam bio godinu dana, poslije sam se prebacio u Pulu, gdje sam bio 3 puta, pa sam bio u Kopru 3 puta, pa Olimpiji, Rijeci, Dragovoljcu, Segesti, Belupu, da ne zaboravim nekoga. Veliko životno sportsko iskustvo. Eto, kako to životno sportsko iskustvo prenosite na ove mlade igrače ovdje u nogometnom klubu Trnje? Sa uživanjem. Znači, volim tu nogomet, volim biti u nogometu, i to mi je samo jedan način relaksacije. Imate odlične uvjete, vidimo, ne bi se posramili ni puno veći klubovi na uvjete koje vi ovdje imate. Pa zahvaljujući gospodinu Bandiću i gradu, došli smo do fenomenalnih uvjeta. Nadamo se da ćemo nastaviti. Još ovaj dio je manje više i za prvu ekipu, a pogotovo za omladinsku školu, što je bilo vrlo derutno, i sad je jedan evropski uvjet, mogu kazati. Što možete za sebe reći, po čemu ste vi prepoznatljivi, što želite da vaši igrači igraju i kako da se ponašaju? Pa uvijek ispoštivati sportski duh, znači nikom ne da je bolji, uvijek probati dati maksimalno 100% svojih mogućnosti. Bili smo na treningu Trnjana i bili svjedoci velikog angažmana igrača, a kako i ne bi kad je gospodin Bračun veliki autoritet i znalac nogometne igre. Nikad manje više u svojoj trenerskoj karijeri nisam imao problema sa igračima. Imam jedan prijateljski odnos gdje se zna ipak distancija između trenera i igrača uvijek mora biti, ali onaj roditeljski, prijateljski duh uvijek mora biti prisutan. U kojoj ligi se klub natječe, u kakvoj situaciji ste, kad ste vi došli u klub i općenito recite nam nešto o tome? Nažalost, došao sam u nezgodnu situaciju gdje je klub bio prezadnji, sad smo se malo digli, ušli smo u borbu za opstanak, mislim da ćemo na kraju uspjeti u tome, i Trnje manje više uvijek u trećoj ligi. Eto, ovih dana organiziran je međunarodni turnir Limača, pa nam vi kao istusni i igrač i trener možete reći koliko je bitna organizacija takvih turnira za mlađe kategorije, evo konkretno za Limača? Pa što se tiče samog kluba, imamo stvarno puno mladih igrača, i turnir je taj gdje normalno daje jednu još veću dimenziju klubu. Znači, svi mladi igrači u turniru, putovanja, doživjeti druge sredine, biti na turniru u igračkoj karijeri, to puno znači. Daje postrek i želju za dobrim radom. Kako je to bilo u vaše vrijeme? Možete se podsjetiti vaših turnira kad ste bili u tim godinama ili kad ste bili mladi igrači? Bio je Berlinski zid. Znači, Berlinski zid, bilo je puno manje turnira, nije se toliko putovala kroz Europu. Mi smo kao te kad sam došao u Dinamo, počeli su prava putovanja, a ovo kad smo bili u niže razredima, imali smo Češka, Mađarska, ali ne dalje. Znači, to je bilo sasvim drugo vrijeme, sad se Europa otvorila i ovih turnira ima strahovito puno. Kakva je situacija s klubom u budućem periodu što se tiče trenerske strane? Kakvi su vaši planovi i programi u smislu dizanja kvalitete igrača kluba općenito? Pa, prvo da se spasimo. Znači, imamo ta 3 kola, moramo maksimalno se skoncentrirati da osvojimo što više bodova i da opstanemo u trećoj ligi. Što se tiče planova, ono što sam čuo, bilo bi
jednog dana kad bi se napravila ova južna tribina na glavnom terenu, vjerojatno bi bili uvjeti za drugu ligu i onda bi vjerojatno aspiracije bile da se ide gore. Ali u ovom momentu mislim da ovaj rang sasvim zadovoljavajući za klub Trnje. Nakon odigranih 128 utakmica u obje konkurencije, pobjednici su mladi igrači iz Ljubljanske Olimpije, te zasluženo pehari medalje za pobjednike turnira nose kući u Ljubljanu. U ruskom gradu Kazanju održano je seniorsko prvenstvo Europe u tekvandou. Hrvatsku reprezentaciju činila su 23 borca i osvojene rekordnih 8 medalja, 3 zlata i 5 bronci. U reprezentaciji su svoje mjesto izborile 3 sportašice iz tekvando kluba Dubrava: Marija Štetić u kategoriji do 57 kg, Kristina Beroš do 62 kg i Doris Pole do 73 kg. Marija Štetić nastupila je drugog dana natjecanja i nanizala 3 pobjede. Šveđanku i Belgijanku svladala je ukupnim rezultatom 24-7. U borbi za medalju Marija je rezultatom 11-3 pobjedila kolegicu iz reprezentacije, Splićanku Brunu Vuletić, dok ju je u polufinalu nakon rezultata 9-9 pobjedila na zlatni bod predstavnica Turske i Marija je okićena brončanom medaljom. Marija, čestitamo na vašem velikom rezultatu. Veliki trud se isplatio, puno treninga, osvojena brončana medalja na prvenstvu Europe. Pa nam recite impresije i kako je to izgledalo s vaše strane? Pa evo, da, došla sam s broncom u svoj klub. Pa bilo je jako teško, imala sam 5 borbi. Za medalju sam se borila sa svojom kolegicom iz reprezentacije, gdje sam bila zaustavljena u polufinalu od Turkinje na zlatni bod. Naravno, sretna sam zbog svoje bronce jer trud i rad se moj isplatio. Vidjeli ste, imali ste doček ovdje u vašem klubu. Svi su vas dočekali u lijepoj atmosferi i ambijentu ste došli s Europskog prvenstva. Jesmo, da, predivno je to kad naši članovi se nama dive. Ja sam bila presretna i ne znam kako bi opisala to kad ih sve vidim. Oni su još mali, u nama vide prvake. To je nešto predivno. Mi smo njima uzor, tako da smo mi svi sretni kad mi dođemo s medaljama ovdje. Osim ovog natjecateljskog dijela, što ste još doživjeli u Kazanu, ono što vam je ostalo u sjećanju? Pa to je ekipa. Ekipa koja je stvarno bila najbolja. Znači, oni su bodrili svaku moju borbu, čula sam ih. Kad je bilo najteže, oni su mi tu pomagali. Navijali smo svaki dan ko ludi. To su svi primijetili, svi suci su primijetili u Rusiji i svi drugi treneri da je naša reprezentacija kao veliki tim i da se mi podržavamo za svaku borbu, za svakog navijamo, i to je onako pokazalo i ostalo nam najviše u sjećanju. Očigledno da je bila dobra atmosfera, bodrili ste jedne druge, a to je rezultiralo 8 medalja koje ste donijeli kući. Da, tako, upisali smo povijest, zadnji put je bilo u Baku 6 medalja, mi smo sad u Rusiji napravili 8, to je rezultiralo našim timom koji je bio odličan, neopisiv. Što za vas znači ta medalja u smislu daljnjeg bavljenja tekvandom, a i za kompletan klub u kojem trenirate? Pa za mene to znači da se isplatio moj trud i rad, te znači da idemo dalje. Znači, sad se pripremamo za grand prijeve pa ćemo vidjeti. Znači, to je samo jedna stepenica više ka uspjehu dalje. Što je prvo sada na redu, za što se pripremate? Pa ja se nadam da ću ići na drugi grand prix koji će biti u Moskvi. I to je to. Kristini Beroš su za brončanu medalju bile potrebne također 3 pobjede. U prvom kolu Kristina je svladala Portugalku 15-2, zatim Ukrajinku 9-2, a za medalju vrlo iskusnu Francuskinju 12-5. U polufinalu bolja od naše Kristine bila je Španjolka rezultatom 20-12, ali medalja je oko vrata. Kristina, čestitamo na vašem velikom uspjehu na prvenstvu Europe u Kazanu. Pa nam recite malo kako je bilo impresije, koliko je bilo borbi potrebno za vašu veliku brončanu medalju i koliko pobjeda? Hvala, bilo je potrebno 3 pobjede da bi
uzela medalju, pošto nisam neki nositelj na rang listi. Prve dvije borbe su bile malo lakše, pošto su protivnice mojih godina, a za medalju sam morala pobijediti jednu malo bolju curu, koja je drugi nositelj. Ali na nju sam se pripremila, a četvrtu borbu koja je bila za ulazak u finale, jednostavno nisam mogla više pobijediti četvrtu borbu za redom jednu tako dobru curu. Općenito impresije koje nosite iskazana, kako ste doživjeli to veliko prvenstvo, prvenstvo Europe, je li to vaše najveće prvenstvo do sada? Bila sam na juniorskom svjetskom prije 2 godine, tamo sam bila druga, ali kako kažu da se juniori ne broje sad, ne znam. Atmosfera je ukazano bila odlična, kao cijela reprezentacija smo bili baš ono složni. I taj neki, od početka priprema je trener govorio da moramo biti svi zajedno i držati se zajedno, da ćemo tako biti bolji i jači. I to je možda doprinjelo svemu tome. Očigledno da je bila odlična atmosfera, odlično ste se pripremili kao reprezentacija, donijeli ste kući 8 medalja. Da, zato što još uz sve to, uz tu atmosferu i sve, reprezentacija je dosta pomlađena. Svi smo mladi, nema starijeg od 22 godine, to jest ima jedan, ali svi smo ispod 22 godine i svi smo željni pobjeda i svega. I to je možda isto. Što znači za vas ova osvojena brončana medalja na Europskom prvenstvu u smislu vašeg daljnjeg bavljenja taekwondo? Aha. Ona nekako meni ne zauzima neki doživljaj, nešto, ne znam zašto, ali mislim da je to jako velik poticaj za daljnji rad i sve. Ali daljnje pripreme, za što se pripremate, koji su daljnji programi i akcije? Sad ćemo imati još puno get turnira i svega i sad još se ne zna ko će upasti za šta, ali sljedeće godine je svjetsko prvenstvo. Uz odličan nastup sportašica iz Dubrave, još jedna članica taekwondo kluba Dubrava bila je u kazanju, ali u ulozi sutkinje koja je uvrštena u 6 najboljih sudaca natjecanja. Pa ja bih prvo počela sa sportašima. Mi smo naviknuti na te velike uspjehe. Prvo moram reći za svoj klub, znači mi već dugo godina ostvarujemo uspjehe na svjetskoj i na europskoj razini, a i što se tiče općenito Hrvatske, mi se uvijek vratimo sa velikim brojem medalja, a iz toga i proizlazi da imamo jako dobru sudačku organizaciju, naravno gdje su dobri borci, tu su uglavnom i dobri suci, tako da ja sam ostvarila uspjeh, znači proglašena sam najboljom sutkinjom, točnije nas 6 od 40 ukupno sudaca na europskom. Ja bih napomenula da smo mi imali 2 olimpijske sutkinje u našoj sudačkoj organizaciji. Jedna od njih je na prošlom svjetskom proglašena najboljom sutkinjom, tako da i naši rezultati su isto kontinuirani i prepoznaju nas u cijelom svijetu kao dobre sudce. A možete nam istaknuti nekakvu borbu koja je ovako ostavila na vas dojam koju ste sudili? Ja sam sudila finalnu borbu Jay Jones, koja je iz Velike Britanije. Ona je isto svjetski poznati borac, svjetska prvakinja i bila mi je velika čast zapravo suditi, jer to su borci koji isto imaju nekakav kontinuitet dugi niz godina u taekwondo, svjetski su poznati i imaju izvrsne borbe koje je jako zanimljivo suditi. Nekakve impresije van svega toga što je ostavilo na vas dojam, putovanje, ambijent, očigledno da je ambijent među našim reprezentativcima i vjerojatno zajedno s vama je bio na visokom nivou što se vidi po rezultatima. Ono što je jako lijepo u tim putovanjima, što se upoznaje jako velik broj ljudi, imate, zapravo stvarate prijateljstvo diljem cijelog svijeta, a ono što je meni posebno na ovom putovanju bilo lijepo, mogu reći velika čast, što reprezentacija nekako, kao da sam bila, ja jesam dio njihovog tima, ali sam se cijelo vrijeme tako osjećala i kad su bile moje borbe, kada sam ja sudila finale, oni su navijali za mene kao jedni za druge, što su i drugi suci primijetili u očili i ja sam se u tom trenutku jako lijepo osjećala, na tome sam im zahvalna i čestitam i ovim putem svima na osvojenim medaljama i mogu reći da smo se jako lijepo proveli, ja se veselim i novim iskustvima sa njima.
odlično, imamo vrhunske sportaše koji osvajaju medalje na europskim prvenstvima, ali imamo također sudce, sutkinje koji su također na visokom nivou u Europi. Imamo, nas ima preko desetak u Hrvatskoj, u našoj sudačkoj organizaciji, preko desetak internacionalnih sudaca. Dobili smo ove godine seminar u Hrvatskoj, znači svake godine se u Europi održava seminar koje mi moramo pohađati. Ove godine će se održati u Tuheljskim toplicama, dobit ćemo neke nove sudce i kako bi rekla, imamo bogatu sudačku organizaciju i sve više i više se širi i kažem, poznati smo zaista mnogi od nas diljem svijeta, osvajamo nagrade kao suci i pozivani smo na velika natjecanja, kao što sam rekla, između ostalog imali smo dvije sutkinje na olimpijskim igrama.